Dobar dan želim. Evo, danas ćemo napraviti jedan mali video. Došli smo iz Norveške, grada Bergen. Došli smo brodom, evo ga u Dansku, mjesto Aalborg. Evo vidite kako je to danas spacavanje za broda, terminali. Sve je baš do detalja. Idemo da vidimo sada. Ja mislim da nam je Istovar. Aha, nije baš blizu, ali tu je nekih 100 km imamo. Pa da vidimo. Baš je sve super odrađeno, lijepo odrađeno. Evo ga, nastavljamo snimanje, tu smo, blizu smo već istovarnog mjesta. Kažem, mnogo toga novog ima, ali jednostavno ne mogu sve da snimim. Klipovi se jako dugo postavljaju. Čekaj da vidim, jesam li ja ovdje, na sljedeću, tu smo, tu sam. Nema više ono da znam napamet gdje je šta. Onda vidimo kako ćemo mi ovdje ući, gdje je najbolje da ga okrenemo. Mislim da će nam ostati taman dovoljno vremena da snimimo ceo parking ovaj. Ovdje je mjesto, istovarno mjesto, Aalborgu. Ali van grada je malo, odvojena je ova. Odvojena je gdje se parkiramo. Samo da vidim kako se zove. Norksen se zove, sve su nove ubačene firme. I to je to. Ko još nije uzeo DLC, neka kupi, isplati se. Ima mnogo toga da se obiđe, mnogo toga novog, mnogo je zanimljivije. Već smo na ono navikli sve isto, toliko godina vozimo istu mapu. Majko moja, ovo je baš dobro došlo. To bi bilo to za sad, pa se vidimo na sljedećem videu.